Usnula civilizacija 17, Sibirski cedar 17, Anastazija, Vladimir Megre. Sjemenka liječnik. Anastazija je potvrđivala, svaka sjemenka koju posadite sadrži u sebi veliku količinu obavijesti iz svemira. Ova količina nije usporediva po veličini i točnosti niti se jednom koju nije stvorila priroda. Uz pomoć ove obavijesti sjemenka zna točno vrijeme, do milisekunde, kad se treba probuditi, proklijati, kakvim se sokovima iz zemlje treba napajati, kako iskoristiti zračenje kozmičkih tijela, sunca, mjeseca, zvijezda, u što izrasti, kakve plodove dati. Plodovi imaju namjenu pružiti čovjeku životne blagodati. Ovi plodovi mogu učinkovito, jače od umjetno stvorenih lijekova, sadašnjih i budućih, odolijevati svakoj bolesti ljudskog organizma. Ali za to sjemenka treba poznavati stanje čovjeka, kako bi se plod u procesu svoga sazrijevanja mogao nahraniti potrebnim tvarima u takvome međusobnom odnosu, da bi se mogao izliječiti određeni čovjek od njegove bolesti. Treba znati ima li bolesti ili sklonosti za bolest. Da bi sjemenka krastavca, rajčice, suncokreta ili bilo koje druge biljke, nikla na zemljištu, imala takvu obavijest, potrebno je sljedeće. Prije sadnje valja okusiti jednu ili nekoliko malenih sjemenki, držati ih u ustima ispod jezika najmanje 9 minuta. Zatim ih treba smjestiti između dlanova svojih ruku, držati ih tako 30 sekundi. Držeći sjemenje između dlanova, potrebno je stajati bos na tom dijelu zemlje gdje će se poslije vršiti sadnja. Potom treba otkriti dlanove i sjeme što u ruci leži približiti pažljivo usnama, pa izdahnuti na sjeme zrak iz svojih pluća. Zagrijati ga svojim dahom, pa će ono što je unutrini čovjeka, maleno sjeme raspoznati. Zatim treba držati svoje dlanove otvorenima još 30 sekundi, pružajući sjemenku zvijezdama. I sjemenka će odrediti trenutak svoga izlaska. Sve će joj planete u tome pomoći. I radi čovjeka će klicama darivati potrebnu svjetlost. Onda treba sjeme u zemlju posaditi. Nikako ga ne treba istoga časa zalijevati, kako se ne bi sa sjemenke isprala izlučevina svoje sline i svoja obavijest, što je sjeme prima u sebe. Nakon 3 dana i 3 noći poslije sadnje može ga se zaliti. Presađivati treba u vrijeme povoljno za svako povrće, ovo je čovjeku poznato, prema mjesečevu kalendaru. Nije tako strašno ako se vrši prijevremeno presađivanje bez zalijevanja kao što to može biti kasnije. Ne treba čistiti sav korov, kraj klice, što je nikla iz svoga sjemena. Potrebno je ostaviti od različitih vrsta barem po jednoga. Korov se može podrezati. Prema riječima Anastazije, sjemenka na taj način prima u sebe obavijest o čovjeku i tijekom sazrijevanja svoga ploda skupljat će maksimalno iz svemira i zemlje energiju, potrebnu upravo za toga određenog čovjeka. Sav korov ne treba odstraniti, stoga što ima svoju namjenu. Jedan čuva biljke od bolesti, drugi daje dodatne obavijesti. U vrijeme sazrijevanja potrebno je razgovarati s biljkom, barem jednom u vrijeme njezina izrastanja. Poželjno je kad je pun mjesec, približiti joj se i dodirnuti je. Anastazija je tvrdila da ga plodovi, koji su izrasli iz sjemenke na ovaj način i koje je upotrijebio čovjek i uzgojio ih, mogu izliječiti u potpunosti od svih bolesti tijela. Znatno usporiti starenje organizma. Osloboditi od štetnih navika. Mnogostruko povećati intelektualne sposobnosti, prenijeti duševni mir. Plodovi će najučinkovitije djelovati ako ih se upotrijebi najkasnije 3 dana nakon berbe. Gore spomenute radnje potrebno je izvršiti s različitim vrstama kultura, zasađenima na zemljištu. Nije nužno na taj način sijati sve gredice krastavaca, rajčica itd., dosta je nekoliko grmova. Plodovi dozreli na ovaj način razlikovat će se od drugih iste vrste ne samo po okusu. Ako ih podvrgnemo analizi, oni će se također razlikovati i po međusobnom odnosu tvari, sadržanih u njima. Prilikom sadnje mladica svakako je potrebno u iskopanoj jamici svojim rukama i prstima bosih nogu izgaziti zemlju i pljunuti u jamicu. Na pitanje, zbog čega nogama? Ove će obavijesti dobiti i mladice. One će ih prenijeti plodovima, koji će se moći boriti s bolestima.
Anastazija je razjasnila kako kroz znojenje nogu iz čovjeka izlaze tvari, zacijelo otrovi, koje sadrže obavijesti o bolestima organizma. Anastazija je savjetovala neka se s vremenom na vrijeme hoda bos po zemljištu. Kakve je kulture potrebno uzgojiti? Anastazija je odgovarala, takve, raznovrsne, kakvih ima dovoljno na većini zemljišta. Malina, ribizd, ogrozd, krastavci, rajčice, jagoda, svaka jabuka. Jako je dobro ako ima višanja, trešanja rasocvjetalih. Količina, površina zasijana ovim kulturama ne igraju velikoga značenja. U obvezatne, bez kojih bi teško bilo zamisliti savršenu energetsku mikroklimu na zemljištu, odnose se takve poput suncokreta, barem jednoga. Svakako je neophodno zasijati kulture žitarica na površini od 1,5 do 2 kvadratna metra, rar, pšenicu, i svakako treba ostaviti otočić ne manji od 2 kvadratna metra ispod različitih trava. Ovaj se otočić se ne smije zasijati umjetno, nego treba biti prirodan i, ako niste sačuvali različite trave na svome zemljištu, treba donijeti iz šume busenje te stvoriti takav otočić uz pomoć njega. Pitao sam Anastaziju je li neophodno ako se neposredno presade na zemljištu kulture, koje ona ubraja u obvezatne, ako iza ograde nedaleko zemljišta već ima različitih trava, pa sam dobio sljedeći odgovor. Od važnosti je ne samo raznolikost nasada, nego i način njihova presađivanja, neposredan odnos s njima, zahvaljujući kojem i obavijest postaje sadržajna. Već sam ti govorila o jednome od načina presađivanja, on je osnovni. Najvažnije je ako se dijelić prirode oko tebe prožme obaviješću o tebi. Samo u tom slučaju medicinski učinak, pa i prosto punoća života tvoga organizma, bit će znatno veći nego samo od plodova. U divljoj, kako je vi zovete, prirodi, a ona nije divlja, nego vam jednostavno nije poznata, ima mnoštvo biljaka uz pomoć kojih možete izliječiti apsolutno sve postojeće bolesti. Ove su biljke zato i stvorene, ali je čovjek izgubio ili je gotovo izgubio sposobnost njihova prepoznavanja. Ispričao sam Anastaziji kako mi imamo mnogo specijaliziranih ljekarni koje prodaju ljekovito bilje, ima i liječnika, travara koji liječe profesionalno travama, a ona je odgovorila: najvažniji je liječnik, tvoj organizam. On je iskonski obdaren sposobnošću da može znati kakvu je travu potrebno upotrijebiti i kada. Kako se uopće hraniti, disati. On je sposoban liječiti da se bolest ne pojavi još prije nego što se očituje izvana. I nitko drugi ne može nadomjestiti tvoj organizam, jer to je osobni liječnik, kojega je tebi osobno dao Bog, samo tebi osobno. Pričam kako mu ti možeš pružiti mogućnost da radi za tvoje dobro. Kad se uspostavi međusobni odnos s biljkama na tvome zemljištu, one će tebe liječiti i brinuti se o tebi. Postavit će točnu dijagnozu i pripremiti poseban, upravo za tebe najučinkovitiji lijek.